Mi ne možemo biti 100% sigurni da li je taj Horvatos odnosi se na Hrvata, odnosno naroda Hrvata. Zvuči logično i poprilično je u skladu sa mogućnostima vremena. U 17. stoljeću nastao je sarmatizam, poljske šljahte, elitizam, nacionalni romantizam. Poljaci su tada još prastarih svojih priča znali da su podrijetlom Sarmati bili slaveni stari. Sarmati su Hrvati, Hrvati su Sarmati, to je sve što Hrvat danas treba znati. Jugoslavenski dogmati, gnjusne laži vele, u slobodnoj Hrvatskoj gospodari žele. I kod nas je u Hrvata zato znao Faust Vrančić, učeni i znanstvenik, izumitelj i književnik. U Rimu 1606. piše Krištofu Varšenickom da upozori Poljake i pod Sarmate smatra i Hrvate. Dalmatinski sarmatizam naroda drevnog odijek, mazdajzam od crvenih Hrvata. U Hrvatskoj dublji plamen, a hura mazda u Pagani. I u Bosni ponosnoj Hrvati su Sarmati i rano Hrvati roda alanskog. 1797. Josip Mikoci dokazuje, Hrvati potiču od Sarmata kao potomci Medijaca iz Medije. Došli u Dalmaciju oko 630. s dopuštenjem cara Heraklija i od Avara Otelije. Sarmati su Hrvati, Hrvati su Sarmati, to je sve što Hrvat danas treba znati. Jugoslavenski dogmati, gnjusne laži vele, u slobodnoj Hrvatskoj gospodari žele. Doktorska dizertacija Josipa Mikocija 1918. iz Akademije Kraljevske nestade pod predmetnom broju nedostaje svezak. Agent Srbije Zvajger o tom kao ništa ne zna. Hrvati su Sarmati i rano Hrvati od roda Alana. Kad ćete to shvatit, danajske ploče uporno svjedoče. Horovato su klesano ime, ponosimo se njime. Pitajte Thompsona kad na
pozornici, mačutlo zabijači. Je to drevni običaj, običaj kralja Artura. Običaj drevnih Sarmata, običaj drevnih Hrvata. Dalmatinski sarmatizam naroda drevnog odjek. Vejske povede na Krku, Udba diže frku. Sarmati su Hrvati, Hrvati su Sarmati. To je sve što Hrvat danas treba znati. Jugoslavenski dogmati gnjusne laži vele. U slobodnoj Hrvatskoj gospodari žele. Tako da kad ćemo doći recimo do te teorije o iranskom porijeklu Hrvata, moramo imati na umu da to nije ništa posebno. Iranci i Slaveni su u simbiozi cijelo vrijeme. Ne radi se o Iranu kao takvom, da objasnimo, nego radi se o jednoj velikoj iranogovornoj masi, to su jahači. Iranski jezici, današnji jedan običan čovjek pomišlja prvo na državu Iran. Naravno, iranski jezici pojam je nešto drugačiji, to je, nije izravno povezan s ovom današnjom državom Iran, nego iranski jezici mnogo su šire. Za Irance se smatra da im je pradomovina negdje, recimo, ovako široko rečeno od Crnog mora, pa recimo ovako oko Volge, recimo malo istočnije od Kaspije. Jedan ogranak, da tako kažemo, Iranaca bili su Skiti i Sarmati koji su živjeli u antičko doba, pa onda prema ovamo i u prvom tisućeću. U tim krajevima zaista je zabilježeno ime koje bi bilo odraz iranskog oblika, otprilike Harvat. Horoatos je osobno ime koje se spominje na 2 kamenim pločama iskopanima polovicom 19. stoljeća u Tanaisu. Smješten na ušću Dona u Azovsko more, nekadašnji grad Tanais bio je početkom našeg doba središte velike grčke kolonije. Oko grada su živjele mnogobrojne skupine iranskih plemena, a među njima su dominirali Sarmati, čije ime i etnicitet lingvisti također povezuju s imenom Hrvati. Odrazi toga iranskoga imena na tom području, otprilike sjeverno od Crnog mora, na rubovima dodira slavenstva i iranstva, vrlo vjerojatno jesu imena na tanajskim pločama, gdje je jednostavno zabilježeno osobno ime, pojednostavljeno rečeno u grčkom obliku Horovatos, koje je najvjerojatnije odraz upravo onoga etničkoga imena o kojemu mi eto danas zapravo i govorimo. Potvrdu za to nalazimo upravo u imenu Sarmata. Kako? Sarmati su, dakle, bili iranojezični. Njihovo se ime zna da je bilo povezano s riječju za ženu. Sarmat je povezano konkretno s nekim korijenom koji znači ženu. Radi se o tome da je u tim krajevima bio istaknut položaj žene i to je na neki način odraženo u nekim od tih imena. Iranski ekvivalent tog imena Sarmat bio je upravo Harvat.